Luka Modrić, četvorica koji su ostali u konkurenciji za dobitnika 63. zlatne lopte po izboru France Futbola. Trojica od ove četvorice su tu u dvorani u Grand Palais u Parizu. Nema Cristiana Ronalda. I vrijeme sada da doznamo tko je pobjednik večeri. Le Ballon d'Or France Football 2018. Je vous demande de faire un triomphe à monsieur Luka Modrić. Luka Modrić definitivno 2018. godina je godina Luke Modrića. Apsolutna dominacija kapetana naše reprezentacije, evo i presretnog tate, presretnih članova obitelji. Nakon UEFA-ine nagrade za igrača godine, nakon FIFA-inog The Besta, nakon još par nagrada koje je dobio Luka Modrić, nakon nagrade za najboljeg igrača svjetskog prvenstva, evo ga i zlatna lopta. It's unique feeling. I'm happy, proud and honored. Jedinstven osjećaj, kaže da je sretan, ponosan i počašćen i da je definitivno teško se uopće izraziti ovim trenucima i da prije svega se želi zahvaliti svima koji su ga doveli do toga da je dobitnik zlatne lopte. Želi se zahvaliti suigračima, trenerima u Realu i svima u Realu, izborniku i suigračima iz hrvatske reprezentacije, svima koji su glasali za njega, jasno, svoje obitelji, supruzi i djeci koji ga upotpunjuju, kaže Luka, kao osobu i da mu pomažu da bude ovako uspješan kao nogometaš. Ne može skriti Osijek ni Florentino Perez. Kao dijete bio mu je san da igra za veliki klub, da osvaja velike trofeje, o tome je sanjao, a zlatna lopta, kaže Luka, da je to bilo više od onog dječačkog sna i da je velika čast biti dobitnik zlatne lopte. Tata ne može ni skriti emocije, uopće se ne trudi. Da, vraća se Ginola na 2007. kada je Kaka bio posljednji dobitnik prije ove ere Cristiana Ronalda i Lea Messija. Luka Modrić, 10 years after Kaka, with the next one, you know, Ronaldo and Messi shares the Ballon d'Or for the last 10 years, and all the expectations are gone now because it's you. Ginola daje u prvi plan tu činjenicu da nakon 10 godina ove dvojice vanzemaljaca, Luka Modrić je taj koji zaustavlja taj niz. Kaže Luka da je nevjerojatan osjećaj, ne samo zbog te dvojice sjajnih nogometaša, nego i zbog svih drugih sjajnih igrača, velikih talenata poput Mbappéa, Griezmana, Neymara i ostali koji su tu bili u konkurenciji. I kaže Luka da je i na taj način svjestan da je ove godine radio sjajne stvari na terenu i da ova 2018. je stvarno godina i snova za Luku Modrića. Idemo se sada podsjetiti te Lukine sjajne godine.
Da, doista nevjerojatna godina za Luku Modrića. Još jedan naslov pobjednika Lige prvaka s Realom. Finale svjetskog prvenstva u najdražem dresu. Naslov najboljeg igrača svjetskog prvenstva i onda sve tri velike ove godišnje nagrade. Čudo jedno za Luku Modrića i po njegovom osmijehu, a i ovim reakcijama, ovim izjavama, mislim da je i vama svima jasno koliko mu ovo znači i koliko sve skupa, bez obzira na te uspjehe, se ovo i dalje čini nestvarnim. Evo sada se otkriva i konačni poredak. Četvrti Mbappé, treći Griezmann, Ronaldo drugoplasirani na kraju i Luka Modrić na prvom mjestu. It's a big pleasure to be here among all these players. I'm still thinking and I'm trying to get used to it. Kaže Luka da još uvijek se ne može nekako priviknuti na ovo i shvatiti činjenicu da je ušao ovako društvo. 44. igrač, ponavljam, koji je osvojio ovu nagradu. Prvi Hrvat, naravno, najbliži je bio Šuker 98. kada je završio drugi kao drugoplasirani nakon Zidana. Ključ uspjeha, pitanje Žinole. Through my career, I realized that hard work, kaže Luka da je uvijek kroz karijeru bio svjestan da mukotrpan rad i vjera u sebe u teškim trenucima i odlučnost da iskažeš taj svoj talent, da je to nekako ključno. Kaže da najbolje stvari nikad ne dolaze lagano, da je to uvijek bio nekakav njegov moto i kaže da mu ništa you gonna have opportunity and it's very important nije došlo lagano, ali da morate biti svjesni kako će prilika uvijek doći i da onda kad prilika dođe da tada morate biti spremni. And with Real Madrid, you play a little bit lower in midfield. Does it give you a little more freedom and facing the game? Žinola sada ulazi malo i u ove nogometne stvari, kaže malo drugačija uloga između reprezentacije Reala, a ima li on nekakvu preferenciju? Luka kaže da ova uloga koju ima u Realu, da misli da je to definitivno mu dobro došlo i da u ovoj ulozi se najbolje osjeća i da može najbolje iskazati svoje nogometne kvalitete, svoju kreativnost i više utjecati na samu igru svojih momčadi. Sjetio se sada Luka i Harrya Redknappa, njegovog trenera u drugoj godini u Tottenhamu, da ga je on vratio u pozadinu. On va retrouver Luka, Yohan Ryu qui est à côté de finalistes, forcément déçu. Antoine, vous n'avez pas gagné ce Idemo čuti Antoana Griezmanna. UEFA's Player of the Year is Luka Modrić! Bravo za našeg Luku Modrića, bravo još jednom za našeg kapetana. I volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Kako smo samo prekrasno ljeto imali, hvala vam na predivnim emocijama, uživali smo, hvala vam na iskrenoj podršci i šaljem vam velike pozdrave. Bravo za Luku Modrića.